Jutro se u zračnoj luci Dubrovnika držala vježba izvanrednih događanja. U vježbi su sudjelovale vatrogasne postrojbe iz Konavala, Župe i Dubrovnika, hitna medicinska pomoć i državna interventna postrojba. Nesreća je prijatna eksplozivnom napravom na zrakoplovu u odlasku. Radilo se o zrakoplovu Boeing 737-400 na kojem je bilo 60 putnika i članova posade. Prijatna eksplozivnom napravom prerasla je u stvarni događaj, eksploziju. I scenarij je predvidio da u tom slučaju imamo 40 poginulih, 14 lakše ozlijeđenih i 6 teže ozlijeđenih. Cilj vježbe je provjeriti spremnost internih i vanjskih službi u slučaju izvanrednih događanja. Kako su se vatrogasci snašli u ovoj vježbi? On ima velike količine zapaljive tekućine, a inače je problem u temu što se može naći unutra dosta ljudi u jako malom prostoru, pa je zbog tega i veliki rizik. Treba što prije napraviti evakuaciju ljudi i treba što prije pogasiti vatru. To je veliki zadatak vatrogasnih. Računa se po nekom statistici da 138 sekundi je preživljavanje u avionu. Iza toga se ne može preživiti, normalno ako je došlo do zapaljenja. Hitna pomoć imala je pune ruke posla. Kakve su posljedice? 40 poginulih koji su ostali unutar trupa aviona u toj situaciji, da je 20 ozlijeđenih, od tih 20 ozlijeđenih da je 14 putnika lakše ozlijeđeno, što su mogli izaći na noge ili uz pomoć drugih, i da je 6 putnika teže ozlijeđenih. Od tih 6 putnika bilo je 3 teško opečenih, zatim bili su 2 sa teškim frakturama glave, kranijuma i ekstremiteta, i 1 putnik je bio sa nagnječenjem prsišta.